ovdje zglob sa promjenljivim ekstremstvom, preko ovog ovdje zavrtnja, dobre. Znači kada se to sve otpusti, ovaj osigurač kad se otpusti, da sad to ne radim ponovo, znači možemo da ovo pomjeranje od 17 do 50 mm da pomjeramo. Dobro. Evo što će u balkon, ne. Nije. Vidiš ovdje, ovo je ovdje davač, vidiš ovu lampicu. Znači svaki put kada naiđe ovaj davač, preko induktivnog senzora ovdje dobijamo jedan obrtaj. Svaki put imamo izlaz ovdje, isto tako. Ispred će biti samo sad kad pokrenu, pa ću vam okrenuti vam ja da stvar uzmate. E, znači to je to. Znači imamo uz pomoć ovog ovdje sistema i ove elektronike regulišemo frekvenciju broj obrtaja, a uz pomoć ovoga ovdje regulišemo amplitudu. E, to je to. E, sad je šta su. Motor je 2 kW, znači ovdje imamo... Eto ga.